Ja vas u ime grada i moje osobno ime i da suradnika pozdravljam, da bi nam došli. Evo i ove godine smo pripremili naše mlade koji će nam malo uredovati gradom, jer će više nego potrebno neki jure, neki žure, neki kažu u gradu da je divljaju. A mi ćemo vama dati kompetencije da uvedete malo reda, jer kako se vi budete ponašali, tako će nam biti red ovdje. Ali mi vjerujemo u vas. Ono što traže mladi, traže njihova generacija, a mi stariji se moramo malo prilagoditi vama. Ne vi nama, nego mi vama. Mi ćemo lakše. Zato vam ja, eto, čestitam na vašoj aktivnosti, na želji da sudjelujete u kreiranju grada, u kreiranju situacije koja se nalazi u gradu. Imamo često puta neprimjerenih ponašanja, ali sa vašom aktivnošću ćemo to i popraviti. Evo, pa ćemo sad prijeći na potpisivanje ugovora, mi smo to već potpisali, prijeli vama, više da izgledaju na dolasku i želim puno, puno uspjeha. Ako bilo kakvi problem nastani, slobodno se javite, svaka doba stojimo vam na raspolaganju. Ne trebate se ničega bojati, mi vjerujemo u vas. Pa kao i svake godine, mi smo osigurali sredstva u proračunu grada Gospića za mladež, prometnu mladež, da se uvježbaju, da se uvedu u svakodnevnicu grada Gospića, jer imamo dosta obaveza, imamo dosta zadataka i sa njihovom pomoći da kako da ćemo rješavati problem parkiranja, problem možda čak i brze i neprimjerene vožnje. I vjerujemo u tu mladež jer se ponašali odgovorno i doista na visokoj razini u ove tri godine. Nadam se da će i ove godine imati puno uspjeha u ljetnim vremenima, poglavito kad nam dođu turisti, kad nam dođu stranci, jer svi od njih govore engleski jezik, neki čak i njemački, i to je više nego poželjno da sudjeluju svaki dan nekoliko sati na ulici i u pući upotrebite.